Dobar dan, poštovani gledatelji, ja sam Vanja Vučković i želim vam dobrodošlicu u Dom na kvadrat. Ovoga smo tjedna u emisiju unijeli malo više luksuza. Stoga ostanite s nama u idućih pola sata i pogledajte. Jedinstveni stan našeg poznatog dizajnera nakita. Masažne fotelje za smanjenje svakodnevnog stresa. Blagovaonica za sva vremena, kako odabrati kvalitetan namještaj. Ovoga tjedna vodimo vas u jedan posve jedinstveni stan. Naš poznati dizajner nakita, Nenad Sovilj, otvorio nam je vrata svoga doma u čije je uređenje, uložio svu svoju energiju, ali i umjetnički zanos. Zavirite s nama u interijer koji će vas ostaviti bez daha. Svu raskoš svog talenta u izradi nakita Nenad Sovilj primijenio je i u svom životnom prostoru. Jako mi je važan moj životni prostor. Mislim da se to nekako može vidjeti. Svaki stan ili poslovni prostor u kojem sam živio i radio sam sam uredio. I to je ono što ovaj stan čini posebnim. Sve što vidite, Nenad je uredio vlastitim rukama. Kompletno sam uredio zidove, štukature, pretapecirao namještaj, sve uredio, sve složio. Građanski stan visokih stropova ima salonski spojene tri sobe. Svaka ima svoj stil, uzorak tapeta i boju, ali čine zanimljivu cjelinu koja je odraz Nenadove osobnosti. Ja bih rekao da je to neka, ne znam, eklektika i zapravo ono što je meni bitno je da osjetim neku energiju prostora, pa u skladu s tim onda i zamišljam na koji način će taj prostor biti uređen. Bitno mi je bilo da je tu naglasak više na nekom art dekou, odnosno na tim nekim prošlim vremenima, da se osjeti taj neki malo moment starinskog. Kao i kod dizajniranja nakita, geometrija i simetrija kod Nenada igraju važnu ulogu. Boje uzorci su najbitnija stvar na svijetu. Ove tapete sam oduvijek želio, ali su mi uvijek bile nekako predominantne i stvarno zahtijevaju veliki prostor. I one su isto tako onako dosta zahtjevne, pa onda imati njih u dnevnom boravku bi možda bilo malo naporno. Pogotovo ako je to prostor u koji ti dolaze i klijenti. Zato sam birao za dnevni boravak te malo mirnije, svijetle tapete. Jel? A u dnevnom boravku pravo umjetničko djelo na stropu. Mural s Nenadovim potpisom je ono što ovaj stan čini uistinu jedinstvenim. U stanu u kojem prevladavaju boje, bijeli strop je bio još jedna korisna površina za uređenje. U prošlosti to se nije na taj način zanemarivalo. Znači, svi stropovi su uvijek bili nacrtani, oslikani, ukrašeni. Strop je napravljen u stilu na koji način radim i nakit. Sastoji se od 8 slika koje su izrađene u toj mojoj karakterističnoj tehnici sa smolom, dragim kamenjem i metalima. Svoj pečat i novu vrijednost stanu Nenad je dao kroz 8 slika i svaka ima svoju priču. 4 od njih predstavljaju 4 elementa, zrak, vodu, zemlju i vatru, a druge 4 slike prikazuju moju neku interpretaciju 4 božanska štapa iz
grčke mitologije, Posejdonov, Dionizijev, Hermesov i Heren. Ali zapravo on se zove parasol, jer je to kao neko pokrivalo za glavu iznad naših glava. I ja nekako volim reći da izgleda kao lebdeći kišobran, magični kišobran. Namještaj koji se zatekao u stanu uklopio se sa stolovima koje Nenad Sovilj sam izrađuje. Na konzolama s prepoznatljivim uzorkom za koji je dobio prestižnu Red Dot nagradu stoje pomno odabrani detalji i biljke. One su mu važan dio života, baš kao i životinje koje obožava. Traje kraljevska pudla, ima 2 godine i jako je dobra i poslušna i pametna. Iza mene je Saša, veliki Aleksandar, cura. I mi živimo zajedno i ovdje radimo. Ovu sobu znam zvati Flora i fauna, jer je između ostalog puna biljaka koje su mi jako bitne. Tu stvaram, tu se igram sa Sašom i tu se bavim biljkama. Dok Saša sve promatra iz prostranog restauriranog kaveza, Nenad se posvećuje biljkama. Posebnu pažnju zahtjeva bonsai kolekcija. U centru grada napravio je pravi mali botanički vrt. Ne vidim sebe dugo u centru grada, vidim se u nekoj kući sa velikim, velikim imanjem za puno, puno biljaka i veliki vrt i sa velikim ateljeom. Do tada Nenad, ali i svi posjetitelji koji dođu, sigurno će uživati u energiji ovog stana koji nikog ne ostavlja ravnodušnim. U stresnim vremenima svima nam treba malo opuštanja. U tome vam može pomoći masaža. Zamislite još da vam je dostupna kad god to poželite. Redovita masaža popravlja naše raspoloženje i oslobađa nas od svakodnevnog stresa. S masažnim foteljama najnovije generacije kao što je ova, dobit ćete masažu iznad svih očekivanja. Sve naše masažne fotelje, znači prvo kad sjednemo u masažnu fotelju, poskeniraju naše tijelo. Šta znači da poskeniraju? Znači da se prilagode našoj kralježnici, prođu jedan postupak, ajmo reći, traženja točaka našeg tijela i onda počinju masažu. I to masaža je vrlo slična onoj kod masera, jer se u ovim foteljama nalazi mehanizam koji oponaša pokrete ljudske ruke. Znači, kod naših masažnih fotelja nalazi se jedan masažni mehanizam koji radi pokrete koji su jako slični pokretima ljudske ruke. Znači, da li su oni kružni pokreti, da li je to lagano lupkanje, bockanje i slično. I to se osjeća skroz u cijelom prostoru kralježnice, skroz dolje do glutealnog dijela. Također, fotelje pomiču tijelo u različitim pravcima. To je aktivna masaža. Tu će fotelja na jedan način raditi, ajmo reći, slično nekako kao kiropraktički zahvati. Primit će nas za ramena, primit će nas za noge, napravit će jedno lagano rastezanje. U procesu masaže sudjeluju mehanizmi za podešavanje položaja tijela, kao i najnoviji SL mehanizam koji omogućuje dubinsku masažu i detaljan zahvat svih tjelesnih zona. SL mehanizam je u stvari mehanizam koji se nalazi od vratnog dijela do glutealnog dijela. On prati našu kralježnicu, znači vratni dio ide u obliku slova S, što je zakrivljenost, prirodna zakrivljenost naše kralježnice, dolje do gluteusa, pa znači oblik slova S, pa onda lagano slovo L. 20 automatskih programa nikoga neće ostaviti ravnodušnim, a mogućnost grijanja u lumbalnom dijelu, kao i drenažna masaža zračnim balonima, razmazit će i najzahtjevnije. Fotelje osvajaju i praktičnim rješenjima. Hi, Alice. Hi. Masaž on. Okay. Masaž on. Tu je i mogućnost odabira bestežinskog položaja. Zero G je ono što svaka fotelja ima na
različitim tim daljinskim upravljačima, gdje će fotelja zauzimati položaj takozvane nulte gravitacije. Znači, smjestit će naše tijelo tako da je najmanje opterećenje po svim točkama tijela. A opcija Zero Space omogućuje masažnim foteljama da se one same odmiču od zida. Znači, vi ju stavite maksimalno do zida u početnom položaju, a fotelja će se kad radi masažu sama odmaknuti naprijed, neće tražiti prostor prema nas. Putem USB priključka na ovoj masažnoj fotelji možete napuniti i mobitel, a ima i spremište u koje ga možete staviti. Kad vas neko nazove, lagano se javite i ostanete naravno u fotelji. Halo! Što ima? Neke naše masažne fotelje također imaju i opciju bežičnog punjenja mobitela. Znači, stavimo ovako mobitel i punjenje počinje. Za još veće opuštanje tu je i glazba. Putem Bluetootha možete se spojiti na stereo zvučnike masažne fotelje i tijekom masaže uživati u najdražoj glazbi. U toj terapiji sa zvukom imamo u osnovi 4 frekvencijska pomaka, alfa, beta, gama i delta, i tu se događa to da nam određena glazba ili zvukovi koje pušta fotelja se puštaju u lijevo i u desno uho sa frekvencijskim pomakom, što onda radi tu Braintronics terapija. S masažnim foteljama koje obiluju praktičnim rješenjima i tehnološkim inovacijama, svakodnevna antistres terapija u vlastitom domu je zagarantirana. Nakon ugodne masaže, vrijeme je da svome domu dodate notu luksuza. To vrlo jednostavno možete učiniti u spavaćoj sobi. Dvije inspirativne ideje s nama je podijelila dizajnerica interijera Katarina Hrupački-Nikšić. Ova spavaća soba ima odlike japandi stila, ravne linije s izraženim drvenim elementima, njezina su osnova, a posteljina – detalj koji može činiti razliku. Odlučili smo u nju unijeti luksuznu notu. Obzirom na ove drvene elemente, kako bi postigli jednu dozu luksuza, odnosno dobili dozu luksuza sobe, odlučili smo se za jedan tamniji pristup posteljini koja je dvostrana. Ona se sastoji od ornamenata i od geometrijskih dijelova sa laganim zlatnim nitima. Za te zlatne nite smo se odlučili čisto iz razloga kako bi podigli te drvene elemente, odnosno sobi dali jedan određeni sjaj luksuz. Crna osnova je uvijek dobar odabir, ali nije na odmet obogatiti je. Bijeli krzneni prekrivač uklapa se s bijelom pozadinom, a istovremeno je naglašen na posteljini. Jastuke smo iskombinirali čisto iz razloga da bi povezali sa zidom koji je u pozadini, čisto zbog te poveznosti samih ornamenata, a što se tiče samog obruba koji imamo na ukrasnim jastucima, njih smo povezali sa zlatnim tonom na posteljini. Nakon funkcionalnog dijela, vrijeme je za dekoracije. Dizajnerica ih je birala u zlatnoj boji. S obzirom da smo se već u cilju postizanja luksuzne note, odnosno izgleda spavaće sobe, poigrali sa ovim krznenim prekrivačem i tamnom posteljinom sa zlatnim uzorcima, odlučili smo se za dodatke poput stolića koji nalazi s moje desne strane i same vaze, koja je jedan onako dominantni komad, ali zlatni dakako. I odlučili smo se za ostatak tih sitnih galanterijskih rekvizita da ih postavimo kako bi podigli sam izgled spavaće sobe. Dio dekoracija je klasičan, a dio ima prizvuk divljine, ali pozitivna stvar u cijeloj priči je da ih lako možete zamijeniti. A ono što u spavaćoj sobi treba redovito mijenjati svakako je posteljina. Za postizanje luksuznog tona u sobi birat ćete saten. Orientalni tip uređenja danas ulazi sve više u naše dobave, pa tako i u spavaće sobe. Što se tiče ovog prikaza, znači koji imamo prilike ovdje vidjeti, tu smo iskoristili tu zlatnu boju kako bi je povezali sa žutom. Bogatstvo različitih uzoraka u ovom slučaju je to što djeluje luksuzno, a dodatkom zelenila cijeli se dojam dodatno naglašava. Danas trend interijera dopušta
taj takozvani biofilni interijer. U njega smo počeli unositi u svaki kutak našeg doma, pa tako i u spavače sobe. Prednost dajemo živim biljkama, ali u nedostatku prostora, vremena i ostalog, onda se možemo odlučiti i za umjetne biljke. Također doneli smo i dva tabureća koje vjerujem da upotpunjuju ovaj cijeli dojam ove raskošti u potpunosti. Elegantan luksuz ili luksuz bogat bojama i uzorcima. Kažu da se o ukusima ne raspravlja, a ako se zaželite oba, možete ih jednostavno kombinirati s dekoracijama svaki put kad mijenjate posteljinu u spavačoj sobi. Proteklih godina promijenili smo mnoge životne navike i sve više ljudi želi živjeti u kućama. Posebno poželjne postale su montažne kuće. Stoga smo izdvojili neke njihove najvažnije karakteristike i usporedili ih sa onim običnim zidanim kućama. Promjenom životnih okolnosti povećao se interes za montažnim kućama. Ljudi traže brža rješenja, kaže arhitektica Tatjana Liktar-Elez, čiji se klijenti sve više raspituju za montažnu gradnju. Ljudi traže brza rješenja za preseljenje. S druge strane, u zadnjih 5 do 10 godina poboljšala se i ponuda montažnih kuća, one su sve kvalitetnije, tako da ljudi u stvari sve više razmišljaju i o tom načinu gradnje. Za razliku od klasične kuće, montažna se izrađuje u tvornici, a slaže na gradilištu. Različiti su tipovi materijala koji se koriste pri gradnji, ali potpuno je jednaka procedura kod ishođenja dozvola. Mora zadovoljiti iste urbanističke uvjete, iste proračune statike, te istu proceduru ishođenja građevinske i uporabne dozvole. Ono što je u stvari jedina razlika u tom projektantskom dijelu, što kod montažne kuće govorimo najčešće o tipskom rješenju, dok se kod klasične kuće projektira prema željama investitora, mogućnostima parceli. I jedan i drugi tip gradnje mora imati temelje, ali montažne kuće su u prednosti kad govorimo o brzini gradnje. Montažna kuća gradi se nekih mjesec do dva mjeseca u tvornici i vrlo brzo montira na gradilištu, čak neki garantiraju do jedan dan. Garancija je obično na 30 godina montažnih kuća, ali jednu stvar bi prije svega naglasila da i kod montažnih i kod klasičnih kuća ključ trajanja je u kvalitetnoj izvedbi i održavanju tijekom korištenja. Što se tiče dizajna i izgleda, ove tipske kuće se uklapaju u krajolik. Kod zidanih kuća arhitekti se mogu više prilagoditi željama investitora. Ono što ide u korist montažne kuće su tanki zidovi koji rezultiraju time da na istu bruto površinu ima više neto kvadrata. Znači, tanki zidovi štede prostor. No, s druge strane, isti ti tanki zidovi naravno imaju svoje mane. Na njih se ne može vješati iste elemente kao na ciglu, na njih se ne može nadograđivati kat ili slično. Montažna kuća se često smatra jeftinijom varijantom, no treba se dobro raspitati što sve ulazi u cijenu, a tu ubrajamo i transport i porez ako se kuća uvozi. Zbog porasta cijene drveta, cijena montažne kuće skoro se izjednačila sa cijenom klasične. Možemo govoriti možda o 10% nižoj cijeni. Svojim izgledom i udobnošću gotove kuće nastale u tvornici ne razlikuju se od klasičnih zidanih kuća, pa nikad je o sigurnosti riječ. I montažna kuća mora zadovoljiti iste propise. Jedan od tih propisa je naravno i statički proračun. Znači, istu protupotresnu otpornost mora imati i montažna i klasična kuća, tako da tu ne bi trebalo biti problema. Montažne kuće su idealne za ljude koji žele brža rješenja, no mnogi će reći da zidana gradnja dugoročno drži svoju vrijednost. I jedan i drugi tip gradnje imaju karakteristike u kojima svatko može pronaći prednost za sebe. Postoje neka mjesta u domu u čije se uređenje isplati uložiti više. Jedno od njih je blagovaonica, koja je središnje mjesto svih zbivanja u domu. Izbor stolaca, stolica, komoda i polica na tržištu je velik, no s vrhunskim talijanskim dizajnom nećete pogriješiti.
Ako je kuhinja srce svakog doma, onda je blagovaonica svakako njegova duša. Za stolom se okupljaju obitelj i prijatelji. Ovdje se dijele obroci i riječi. Ukratko, za blagovaonskim se stolom živi. Stol i stolica i prostor blagovaone zaslužuje veću pažnju u opremanju interijera i kod samog opremanja doma. Svakako jer je to prostor koji je, neću reći najviše se boravi, ali možda se i najviše boravi u obiteljima gdje se puno druži, jede, posjećuje. Najveći dio vremena, osim spavanja, se provede sa tim stolom. I zato se prilikom opremanja blagovaonice treba prisjetiti svojih životnih navika, te njima prilagoditi veličinu stola. Ja bih rekao da ono što se kaže second gusti, svaki ima svoj neki ukus. Po meni, ja bih nekako naglasio, zamolio, pokušao ljudima objasniti da bi trebalo obratiti pažnju na veličinu prostora u koju se stavlja stol. Da bi u samoj, kod samog uređenja stana malo veću pažnju posvetio veličini prostora u koji stane stol. Što ima više prostora, naravno, je bolje staviti veći stol. Kako bi 6 ljudi moglo komotno blagovati, potreban je stol dimenzija 160 puta 90 cm. To je i najčešće tražena veličina. Srednici s većim brojem kvadrata imaju i veći izbor. Suvremeni talijanski dizajn ima rješenje za sve prostore. Ova kolekcija, nastala od materijala odabranih s iznimnom pažnjom, nastavlja tradiciju talijanske kvalitete u dizajnu namještaja. I nije samo o stolovima riječ. Na jednom mjestu možete izabrati i sve druge komade namještaja koji zajedno čine elegantnu cjelinu. Tonin Kaza ima i vrhunske stolce, koji nisu nimalo manje važni od dobroga stola. Stolice su i važnije od stola zato što se u stolicama sjedi. Stol je onako, rekao bih, veličinom bi bilo bolje da je veći, a sama stolica je svaka za sebe. Treba je probati, sjest na nju. Imamo sad u ponudi i tu stolicu sa rukonaslonom koju obično ljudi vole staviti na čelo stola. U ovom zagrebačkom Tonin Kaza kutku, uz stručne savjete, lakše je vizualizirati kakav bi prostor mogli dobiti s izborom koji se nudi. Tonin u svakom slučaju može ponuditi puno. Ono što je trenutno trend, a inače upremanje interijera, bar na osnovu mog, odnosno našeg iskustva iz ovog salona, je da se ide ka tim prirodnim materijalima, drvo, pa kamen, pa ima sad taj granit gres koji malo imitira kamen, nije čisti kamen, željezna postolja, malo to kao industrijskog stila, to bi bio neki trend. U trendu je uvijek nepogrešivi stil bezvremenske elegancije koju ova kolekcija i pruža. Bez obzira na osobni ukus, gledajući ove elegantne prostore, mnogi se pitaju koliko ovakav dizajn stoji. Ja sam pristalica onog da nisam dovoljno bogat da kupim jeftine stvari. Prema tome, ja sve i mi tako sugeriramo našim klijentima i kupcima da je bolje možda malo više uložiti pa duže traje, čovjek se osjeća ugodnije. Ipak je i sama ova korona i pandemija nekako ljude orijentirala, ima nekih pozitivnih stvari da se ljudi ipak više su doma, više su tu, pa onda ipak ljepše da sjedite u boljoj i kvalitetnijoj stolici. Kvaliteta, ali i pažnja prema detaljima. Uz nepogrešivi italijanski ukus, svaki prostor mogu učiniti posebnim i zadovoljiti najrazličitije potrebe suvremenog življenja. Ono što vam je najvažnije, učinite to snažnim. Osnažite sebe, svoje ciljeve, svoj dom. Osnažite svoj svijet. IONIQ 5 100% električni. Novi IONIQ 5 može biti vaš već od 3700 kuna mjesečno. Ajme, kak je sve divno i nježno. Da, nježno. Razveselite sebe i vaše bebe. U Lesnini ostvarite do 20% popusta na odabrane proizvode baby asortimana i uživajte u čarobnom proljeću. Lesnina. Kreirajmo dom zajedno. Vidim bolje. Radim bolje. Vidim bolje.
Učim bolje. Vidim bolje. Igram bolje. Optika Kraljević. Živi bolje. Čekaj, ti to stvarno? Proštiljam, pa moram vidjeti kak mi stoji grill. Lesnina vam predstavlja najnoviji i najveći asortiman vrtnih trendova za 2022. godinu i 12% popusta na vrtni namještaj. Pregledajte novi katalog na lesnina.hr. Lesnina. Znate li što su ranunkule i da su u posljednje vrijeme jako popularne? Tajnu njihove popularnosti, ali i ideju kako ih aranžirati, otkrila nam je Nataša Kravar. Želite li da vaši rascvjetani buketi budu u trendu, ove ćete godine odabrati tulipane u takozvanoj boji lososa ili ranunkule u različitim oblicima. Ranunkule su baš doživjele procvet, budući da su se nekada uzgajale, imale su ovako sitne glave i to je bilo znači upravo ono što je predstavljalo ranunkulu. Ne njihovim kloniranjem i proizvodnjom nastale su ove velike koje sada možete ovdje vidjeti, u svim nijansama. A kako svi mi boje vidimo drugačije, proizvođači su se dosjetili dati im originalna imena da se mogu razlikovati. Ovo je Grand Pastel. Ovo Hermiona, vrsta pompon ranunkule. Ovo je Hanoi. A ovo Nono Antonio. Vrijeme je za njihovo aranžiranje. Prije stavljanja u vodu treba im stabljike očistiti od lišća. Ako ih nemate puno, evo trika kako da vaza s njima djeluje bogato. Taj nekakav proziran tep koji se može zalijepiti na vazu u tako kriš-kraš oblicima i onda imate rupe u koje možete staviti, evo stavit, pokazat ćemo kako to izgleda, imate onda dakle već određeno gdje ćete staviti koji cvijet. Kombinirajte ih s jednako popularnim eukaliptusom kako biste sakrili selotejp na vazi. Vrlo jednostavan, a efektan način aranžiranja može biti njihovo slaganje u više malih vaza. Tako ih možete razmjestiti po stolu, ali i na komodu u blizini. Ranunkule možete slagati i u keramičku posudu sa spužvom. Ovo su grane magnolija koje kada će se otvoriti imat će jednako tako nježne pastelne boje cvjetovi. Stavit ću, evo iskoristit ćemo sada ovaj eukaliptus koji je u boji, samo ćemo ga izrezati još da bude niži. Nije na odmet znati da ranunkule imaju šuplju stabljiku i da ih umetanjem žice u nju po potrebi možete produžiti. A evo još jednog trika za efektan izgled aranžmana. Ako želimo dobiti dojam da je to baš kao teglica iz koje raste, onda ćemo uzeti još malo mahovine pa ćemo recimo ovako sa strane nadodati još tu mahovinu. Tako da izgleda kao da je to zasađeno. A sad kad znate sve ove trikove, vrijeme je da svoje srce otvorite za ranunkule. Vremena za uživati u njima nema previše, jer one nas vesele samo u hladnim danima. Bilo je to sve u Domu na kvadrat za ovaj tjedan. Rezervirajte svoj termin za nas i sljedećeg vikenda. Do tada možete nas gledati na našem YouTube kanalu, svratiti na naš portal dom2.hr ili se družiti s nama na društvenim mrežama. Doviđenja. Za prekrasan travnjak oko Doma na kvadrat brine se Alko. Alko. Quality for life.